Pozdrav svima! Mi smo učenici osnovne škole Jabukovac i članovi smo učeničke zadruge Jabučice. Ja sam Reni. A ja sam Nikola. U ovom videu pokazat ćemo vam kako se izrađuje originalni petrinjski suvenir perlin. Perlin je dio ženske narodne nošnje koji se nosi kao ukras. Za izradu nam je potrebno sitne perlice, tanka žica, tanka vrpca od pola centimetara, metalna pribadača, metalni ukras, filc, vruće ljepilo, patrone, ravnalo i škare. Započnemo s izradom. Na žicu dužine 50 cm nanizat ću perlice. A ja ću vrpcu narezati na 13 trakica. Veličina svake trakice je 6 cm. Kada su perlice nanizane, Kada su perlice nanizane, od njih iz jednog komada radimo cvijet. Izrezat ću 2 kruga od filca. Trakice lijepim na krug od filca, jednu po jednu, i formiramo podlogu za cvijet od perlica. Kada smo perlice spojili u cvijet, na sredinu vrućim ljepilom lijepimo metalni ukras. Kada sve trakice zalijepimo na jednu stranu, zalijepimo drugi izrezani krug od filca i pribadaču za broš. Sada lijepimo cvijet na podlogu od trakica i pričekamo da se vruće ljepilo stvrdne. Za kraj zalijepit ćemo pribadaču na drugu stranu. Dobili smo perlin, tradicionalni ukras iz našeg sela Hrvatskoga Čuntića.